djeco! Danas ćemo provesti dan u vrtu s Bobijem i Bubu. Hajde, idemo! Vrijeme je za igru u vrtu. Trava! Lezimo i valjajmo se po travi. Stabla! Stabla su predivna i imaju zeleno lišće. Ograda! Vrt je ograđen ogradom. Cvijeće! Prekrasno šareno cvijeće koje divno miriše. Tegle! Cvijeće sadimo u tegle. Zemlja! Tegle punimo zemljom. Lopata! Zemlju kopamo lopatom. Sjeme! Sjeme sadimo u tegle kako bi iz njega naraslo cvijeće. Kanta za zalijevanje. Sve biljke zalijevamo kantom za zalijevanje. Grablje. Grabljama čistimo travu. Pseća kućica. Ali tko se krije u njoj? Naš psić Bongo. Ojoj, toliko smo toga napravili u vrtu. Sad ponovimo sve riječi koje smo naučili. Trava. Stabla. Ograda. Cvijeće. Tegle. Zemlja. Lopata. Sjeme. Kanta za zalijevanje. Grablje. Pseća kućica. Prekrasan dan u vrtu. Trčkarali smo, igrali se i sijali sjeme. Vrijeme je za odmor i svježi sok od naranče u hladu. Bok Bobi, bok Bubu, bok djeco!